tri izmjene, čini se, kod Pomorca izlazi Šprem, Velja Večki, oho, i ulazi, da li je to, he, dobro, to su dakle dvije izmjene, Dorčić će također napustiti igru, umjesto njega su u igri Maulana, ja mislim da bi to mogao biti Maulana David, Peroša je to izbio do Maluane, Maluana je to, znači, on, Miki Bojić, odlična tranzicija, da ne kažem incidenta, ali ovaj, bilo je jako, jako puno grube igre i prekida. Miličević je lopte, ispratit ćemo ovo, pretpostavljam centar šut, tako je, loptu u noge, pogledajte, prošao sada, jako puno toga, odbija tamo na bok gdje je Baf, prodan opet do Fakina, Fakin odlično za Bojića, Bojić je to zadržao, Fakin bit će puštena prednost, da vidimo koliko će nadoknade biti igrano. 23 boda, ispucano je to, Maslić, duga lopta na Ibrahimovića,